kritizira prije svega nijekanje stvarne istine zapisane u dokumentu. Revizionizam kao takav zna umanjivati povijesne događaje, a eklatantan primjer je, nažalost, svima znan primjer Jasenovca, ustaških zločina koji su se dogodili u doba takozvane nezavisne države Hrvatske, gdje danas imate u Hrvatskoj desničarske snage, doduše marginalne, koje kakve sitne udruge, ali nažalost i opasne političare koji za svoje potrebe politike niječu ta događanja ili umanjuju strahote svih naroda, i Hrvata, i Srba, i Židova, i drugih u Jasenovcu, ali isto tako imate i u Republici Srbiji, Republici Srpskoj, pa i u Hrvatskoj političare i intelektualce koji glorificiraju taj zločin, stavljaju ga u krivi kontekst, i to je vrlo opasno. Revizionizam je zločin kulturološki koji zavađa narode, nacije i države. Nadam se da ćemo jednog dana tome mi s ove druge strane stati u kraj. Prvi, radeći metodološki sustavno, postavljaju nasljeđe trajne spoznaje i vrijednosti držeći se temeljnog načela održivog razvoja. Nemamo pravo ostaviti generaciju istinitiju povijest naroda, pa tako primjerice nekadašnja predsjednica Republike Hrvatske ne svojom krivnjom obmanuta od hrvatskih političara kojih je to naručeno, nakon 25 godina priznanja Republike Hrvatske od strane Sjedinjenih Američkih Država, pozdravlja američkog predsjednika tvrdeći kako je Dubrovačka Republika prva država u svijetu koja je priznala Sjedinjene Američke Države. O tome sam govorio u Banja Luci. Dubrovačka Republika kao pametna vlast, pametna država nikad nije priznala Sjedinjene Američke Države. Apsolutno na svim njegovim vizijama stojim na liniji svih njegovih uvjerenja, njegovog načina rada, njegovih promišljanja, razvoja arhivske struke. Neću detaljno govoriti ovdje o njegovom radu, o djelatnosti kao ravnatelja, kao historičara, dugogodišnjeg ravnatelja